I sada bih zamolio potpredsjednika Medveda i ministra hrvatskih branitelja da nas izvijesti o svim aktivnostima vezanih za potres. Izvolite. Hvala lijepa gospodine predsjedniče, kolegice i kolege. Stožer intenzivno koordinira aktivnosti povezane sa pripremama za zimske uvjete, a osobito radi poboljšanja uvjeta privremenog smještaja. Između ostalog, osigurali smo privremeni smještaj za osobe koje u ovom zimskom razdoblju nemaju adekvatne uvjete smještaja u objektima u kojima se trenutno nalaze. Nekoliko informacija vezanih za proces obnove. Sa projektantima je do sada ugovorena izrada dokumentacije za obnovu 4840 obiteljskih kuća. Sa 42 izvođača radova su sklopljeni ugovori za obnovu 3630 obiteljskih kuća i ovdje naglašavam da je to 1350 više u odnosu na izvješće prošloga tjedna. Izvođači su do sad uvedeni u rad na 1500 obiteljskih kuća, od kojih je obnovljeno 879, 81 od naše prošle sjednice vlade. Radovi su u tijeku na 621 obiteljskoj kući. Glede gradnje zamjenskih obiteljskih kuća, Središnji državni ured za obnovu i stambeno zbrinjavanje priprema javni natječaj za nabavu i izvođenje radova za gradnju tipskih montažnih kuća koji će biti objavljen u narednom periodu. Isto tako, u vezi gradnje višestambenih zgrada, u pripremi je postupak javne nabave za izgradnju višestambenih zgrada i to 4 zgrade u Petrinji, 3 zgrade u Glini i 2 zgrade u Topuskom. I za kraj, podsjetnik zainteresiranim građanima čiji su objekti stradali u potresu, da je i dalje otvoren javni poziv za sufinansiranje najamnine za stambeno zbrinjavanje. Hvala vam lijepa. Primili smo na znanje ovu informaciju.